Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Srbije u saradnji sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj i Organizacijom za hranu i poljoprivredu Ujedinjenih nacija realizuje zajednički projekat izrade nacionalne strategije navodnjavanja i petogodišnjeg akcionog i investicionog plana. Kukuruz i pšenica krajem nedelje dostigli cene od 22, odnosno 24,5 dinara po kilogramu, što su cene koje su poslednji put zabeležene 2013. godine, saopštila Produktna berza. Sem odličnih agronomskih karakteristika i visokih prinosa, hibridi kukuruza kompanije Syngenta srpskom ratarstvu godinama omogućavaju visok stepen sigurnosti. Zbog dobrih osobina postaju izbor sve većeg broja poljoprivrednika. Počinje još jedan pregled najvažnijih tema i informacija iz oblasti poljoprivrede. Ovo je AgroDan. Dobro nam došli. Održan je drugi sastanak radne grupe za izradu strategije navodnjavanja, koju čine predstavnici svih relevantnih zainteresovanih strana. Nakon 6 meseci intenzivnog rada eksperata Organizacije za hranu i poljoprivredu Ujedinjenih nacija FAO na dokumentu predstavljen je nacrt strategije. Rad na strategiji je organizovan kroz tematske radne grupe za sledeće oblasti: dostupnost, kvalitet i pristupačnost vode, regulisanje i upravljanje vodama, ekonomske i finansijske mogućnosti za navodnjavanje, pravne i administrativne nadležnosti, životna sredina i izazovi klimatskih promjena. U dokumentu je poseban akcenat stavljen i na temu odvodnjavanja kao jedan od velikih izazova i prioriteta u efikasnom upravljanju vodama. Izrada strategije je deo tehničke pomoći koju ta institucija pruža Republici Srbiji kao deo programa za otpornost na klimatske promjene i navodnjavanje u Srbiji. U okviru programa će IBRD finansirati izgradnju infrastrukture za navodnjavanje u 3 opštine centralne Srbije i Vojvodine u ukupnoj vrednosti od 30 miliona evra, čija realizacija će započeti tokom ove godine. Osnovni cilj ovog projekta je da omogući plansku sanaciju i modernizaciju sistema za navodnjavanje u Srbiji radi unapređenja poljoprivredne proizvodnje i jačanja otpornosti sektora na ekstremne klimatske uslove. IBRD i FAO za ovu temu dodelili su skoro 1.000.000 evra bespovratnih sredstava za tehničku pomoć. Kukuruz i pšenice su krajem nedelje dostigli cene od 22, odnosno 24,5 dinara po kilogramu, što su cene koje su poslednji put zabeležene 2013. godine, saopštila je Produktna berza. U nedeljnom izveštaju navodi se da je kukuruz sa prometovanih 3.375 tona ove nedelje količinski bio najdominantnija kultura u trgovanju. Početkom nedelje došlo je do pada cene, ali se krajem nedelje popela na 22 dinara, što je najviša cena od maja 2013. godine. Pšenica je maksimalnu cenu od 24,5 dinara za kilogram dostigla krajem nedelje, a prodavana je u rasponu od 23,5 do 24,5 dinara po kilogramu bez PDV-a. Ponderisana nedeljna cena pšenice bila je 23,58 dinara po kilogramu, što je rast od 2,51% u odnosu na prethodnu nedelju. Sojino zrno se trgovalo u rasponu 58 do 59 dinara za kilogram bez PDV-a. Ponderisana cena je iznosila 58,37 dinara, što je pad u odnosu na prethodnu nedelju za 1,82%. Ukupni nedeljni promet robe na produktnoj berzi iznosio je 4.747 tona, što je pad od 39,9%, a finansijska vrednost iznosila je 131,6 miliona dinara, što je pad od 59,4%, navodi se u nedeljnom izveštaju. Stanje na svetskim tržištima, ali i povećana tražnja za žitaricama nakon korona krize i pored rekordnih prinosa koje smo imali, doprinili su tome da je otkupna cena kukuruza u Srbiji za čak 25% veća u odnosu na prošlu godinu. Zrno koje zlata vredi, kukuruz, posle više od 8 godina dostiglo je otkupnu cenu od oko 24 dinara po kilogramu sa PDV-om, što je cena kojoj bi se radovao svaki poljoprivrednik, pogotovo onaj koji je mogao da sačeka sa prodajom. To verovatno niko nije očekivao. Nama odgovara da poraste cena kukuruza, samo što smo mi kukuruz uglavnom svi prodali dok je bila cena manja. Sad nam ne znači toliko što je otišla cena, ali nadamo se da će se cena održati par godina, da ne radimo džabe, da imamo bolje zarade, kaže Vlado Kopčanski, poljoprivredni proizvođač iz Kucure za RTV. Prema rečima stručnjaka, kukuruz je jedina od svih ratarskih kultura koja je imala manju proizvodnju od svetske potrošnje, što se direktno odrazilo i na otkupne cene koje su sada čak 40% veće u odnosu na početak berbe u oktobru. Svetske zalihe kukuruza su prilično istrošene i to se osetilo na tržištu. Svi veliki uvoznici su veoma požurali da nabave kukuruz u što većoj meri, izašli su na tržište i napravili pritisak na strani tražnje i otuda tako visoka cena, kaže Žarko Galetin, agroekonomski analitičar. Jedno od veoma uspješnih udruženja poljoprivrednika je svakako udruženje u Pećincima. Okuplja blizu 600 poljoprivrednika i 30 pčelara. Prošlu godinu obeležio je niz veoma uspješnih akcija u njihovoj organizaciji, a PAURI sa područja te sremske opštine su imali priliku da slušaju predavanja eminentnih stručnjaka iz oblasti poljoprivrede. Putem SMS poruke svaki njihov član pravovremeno dobije obaveštenja o konkursima Republike i pokrajine koji se odnose na poljoprivrednu proizvodnju, stočarstvo ili pak nabavku nove mehanizacije. Marijana Panić, predsjednica Udruženja poljoprivrednika i pčelara opštine Pećinci, ističe da je prošla godina bila izuzetno dobra. Organizovana je akcija prikupljanja ambalažnog otpada, urađena besplatna analiza zemljišta koju je finansirala opština Pećinci, a organizovana su i razna predavanja eminentnih stručnjaka iz različitih oblasti poljoprivrede. Dolazili su nam stručnjaci sa instituta Zemun Polje, iz poljoprivredne stručne službe iz Sremske Mitrovice. Znači, uglavnom to u februaru održavamo, je sad ove godine zbog ove virusa epidemije verovatno nećemo moći da održimo. Inače, redovno to održavamo. I to im isto mnogo znači. Rezultati su isto nalaze kod nas, tako da smo mi posrednici između stručnjaka i između naših poljoprivrednih proizvođača. Da bi poljoprivrednici Pećinačke opštine bili uvek pravovremeno informisani o svim aktuelnim poljoprivrednim temama, od 2018. uvedena je praksa obaveštavanja putem SMS-a, tako da paori uvek na vreme dobiju sve potrebne informacije o kreditima, subvencijama i konkursima sa republičkog ili pokrajinskog nivoa. Ta praksa biće nastavljena i ove godine. Mi od 2018. godine imamo SMS sistem pomoću koga obaveštavamo putem poruka, znači naše proizvođače. Imamo ih sada trenutno u sistemu preko 1000. Znači stiže im poruka o svakom konkursu, da li je to u pitanju pokrajina ili republika. Oni dolaze kod nas, mi im govorimo znači šta treba od neophodne dokumentacije za taj konkurs i bukvalno je njihovo samo da predaju pošti. Sad, pretpostavljam da imate tu neku povratnu informaciju od poljoprivrednika. Koliko to njima znači što vi sve uradite za njih? Pa oni nam se stvarno zaista zahvaljuju i kažu da im je to mnogo im znači, zato što do tada nisu bili tako informisani o svemu tome, a te subvencije mnogo znače, ti povraćaju recimo od 50, 60, 70% kada kupe neku mašinu ili nešto drugo, mnogo im znači. Inače, Udruženje poljoprivrednika je osnovano 2014. godine, trenutno broji 600 poljoprivrednika i 30 pčelara, sa tendencijom da se taj broj u ovoj godini poveća. Situacija sa koronavirusom poremetila je planove udruženja, tako da neka od planiranih predavanja neće biti održana, ali to ne znači da će paori ostati uskraćeni za neke bitne informacije. O svemu što ih interesuje, odgovor će svakako dobiti u kancelariji udruženja. Rezultati postignuti u proizvodnji kukuruza tokom prethodnih sezona, hibride kompanije Syngenta plasirali su u kategoriju najprinosnijih. Lidersku poziciju na tržištu zbog svojih izuzetnih osobina zauzeo je hibrid Andromeda, dok Bilbao proizvođačima daruje unapređen odnos prinosa i stabilnosti. Syngenta! Sezona stiže, cene nikad niže. Amistar Extra. Sačuvajte pšenicu i ječam od bolesti i uštedite čak 20%. Karate Zeon. Osigurajte crni pojas u zaštiti od štetnih insekata i to u pola cene. Za moje polje najbolje. Syngenta. I drugi deo emisije donosi podjednako zanimljive i važne priče. Evo šta ćete još moći da saznate. Uprkos niskoj otkupnoj ceni jagnjadi, stočari na severu Banata ne odustaju od proizvodnje kako bi sačuvali autohtone rase cigaje na tom području. pomoć i u subvencijama države koja obezbeđuje 7.000 dinara po grlu. Počeo online sajam peglane kobasice. 25 proizvođača poslalo uzorke koji se nalaze na internet prezentaciji, a stručni žiri ove godine ne proglašava pobednike, već daje opisne ocene i sugestije. Neretko se događa da se u poljoprivredi ili proizvodnji hrane nađu oni koji su imali sasvim drugačije životne planove. Takva je i priča bračnog para, vlasnika mlekare Markovac kod Velike Plane. Oni, u tom kraju koji je inače prepoznatljiv upravo po preradi mleka, već skoro 2 decenije uspešno rade na usavršavanju kvaliteta svojih proizvoda, od kojih su najpoznatiji jogurt i sir u kriškama. Sticaj okolnosti je jednog inženjera informatike i njegovu suprugu, diplomiranu pravnicu, 2002. godine naveo na pomisao da bi trebalo odustati od započetih karijera u tim oblastima i posvetiti se nečemu potpuno drugačijem, u ovom slučaju otkupnoj stanici mleka koja je pre toga radila u njihovoj porodici. Dobra iskustva uskoro su ih ohrabrila da zatim razmisle o proširenju rada. I tako smo započeli i sagradili jedan objekat koji je godinama koje su iza nas napredovao, razvijao se, rastao i danas mi u okviru svoje proizvodnje imamo široku paletu proizvoda koje plasiramo na domaće tržište. Mlekara Markovac pravi pasterizovano mleko, fermentisane mlečne proizvode, nekoliko vrsta raznih sireva. Sve to nastaje uz stručnu podršku tehnologa. Interesantno je da dok često slušamo o tome kako bi mlekari i sirari trebalo da budu kreativniji i smisle nove, drugačije proizvode, iskustvo mlekare Markovac svedoči u prilog činjenici da su najtraženiji upravo oni osnovni tradicionalni proizvodi. Mi imamo prepoznatljivu krišku na tržištu koja je zaista jedan onako brand proizvod. Mi ga još uvijek nismo brendirali, ali planiramo u nekom budućem periodu. To je kriška koja je tu na zrenju kod nas 30 dana na strogo kontrolisanim temperaturnim uslovima i zaista je jednog onako vrhunskog prepoznatljivog kvaliteta. Pored te kriške, naš jogurt koji je nespecifične masnoće trenutno na tržištu zato što je 3,2 masnoće mlečne masti, je također drugi prepoznatljiv proizvod koji mi bukvalno osvajamo tržište i mi smo u proteklih nekoliko godina radili na kvalitetu ta dva proizvoda. S obzirom na to da upošljava 15 radnika mahom meštana, mlekara je značajna i za samu malu lokalnu zajednicu. Ujedno dosta sarađuju i sa uzgajivačima iz ovog kraja i okruženja čije mleko prerađuju. Na pitanje kako izgleda borba za opstanak na tržištu među priličnom konkurencijom objašnjavaju. Mi smo 24 sata u našem poslu, mi smo u svakodnevnom kontaktu sa našim kupcima, mi pokušavamo da ispunimo svaku pojedinačnu želju naših kupaca. Znate, neko hoće da sir bude više mastan, neko hoće da bude manje mastan, neko hoće da bude ovakav, neko onakav, neko voli kiseli jogurt, neko voli blaži jogurt i mi pokušavamo da napravimo znači tu neku klasifikaciju, da pokušavamo da svima njima izađemo u susret. Ja radim na terenu tržišta pre svega, sarađujem sa kupcima, osluškujem tržište, pažljivo pratimo šta drugi proizvođači rade, isto tako smo neprestano prisutni na sajmovima, pratimo šta se dešava, šta je u ponudi, šta je to interesantno, a šta je to šta bismo mi voleli, po čemu naša firma da ostavi svoj trag kada je budemo jednog trenutka prepustili našoj deci, da znamo da je to što ostavljamo baš prava stvar. Planovi za dalje su ozbiljni, a pre svega u narednom periodu mlekari Markovac će se fokusirati na postizanje još bolje kvaliteta postojećih kao i na izradu jednog sasvim posebnog proizvoda koji će ih potpuno izdvojiti od ostalih proizvođača. Uprkos niskoj otkupnoj ceni jagnjadi, stočari na severu Banata ne odustaju od proizvodnje. Pre svega zbog ljubavi prema ovcama, ali i kako bi sačuvali autohtone rase cigaje na ovom području. Veliku pomoć vide u subvencijama države, koja obezbeđuje 7.000 dinara po grlu. Krajnji sever Banata u okolini Čoke ima višedecenijsku tradiciju gajenja ovaca, ali se godinama broj ovaca, ali i odgajivača smanjio. Branko Trifunov jedan je od onih koji čeka priliku da se stanje donekle popravi, a cena žive vage stabilizuje. U svom posedu ima oko 40 ovaca rase Wirtemberg, nekoliko jagnjadi i 2 ovna. Stočari na severu Banata poznati su i po gajenju autohtone rase Čokanska cigaja, vrlo zahvalne ovce za proizvodnju. Danas ih ima svega nekoliko stotina, dok je ranije ovčarstvo bilo veoma rasprostranjeno. Stariji kažu da su ranije nakon prodaje ovaca i šišanja mogli da kupe stan u Novom Sadu, rekao je Miloš Milanov, predsjednik udruženja Čokanska cigaja za RTV. Otkupna cena jagnjadi u ovom momentu ne odgovara stočarima, kreće se oko 200 dinara za kilograma, protekle godine smo jagnjad prodavali za 180 dinara. Ovca ima samo jedno jagnje u godini i sa tom cenom ne može da se opstane, naglasio je Milanov i dodao da veliku ulogu ima i država koja obezbeđuje subvencije od 7.000 dinara po grlu, što predstavlja pomoć kako za samo domaćinstvo, tako i za očuvanje autohtonih rasa kojima preti nestanak. Ove godine, kao što je poznato, zbog epidemiološke situacije, sajam Pirotske peglane kobasice neće se održati na uobičajen način kao do sada. Organizatori, turistička organizacija Pirot, udruženje proizvođača Pirotske peglane kobasice i grad Pirot, odlučili su da se ova popularna manifestacija održi online. Praktično svi koji su se prijavili i dali na analizu svoje proizvode bit će predstavljeni preko internet prezentacije, kaže Marijan Savić, predsjednik udruženja proizvođača Pirotske peglane kobasice. Veterinarski institut u Nišu do sada je za 25 naših proizvođača obavio analizu poslatih uzoraka i oni se već nalaze na internet prezentaciji. Znam da su neki od njih već imali pozive kupaca i da je sa prodajom peglane kobasice počelo. Čekamo analizu uzoraka za još nekoliko proizvođača. U subotu 30. januara zaseda stručni žiri i daće svoju ocenu. Ove godine nećemo proglašavati prvoplasirane, ali će stručni žiri dati svoje opisne ocene i sugestije. Svaki od učesnika dobit će plaketu za očuvanje tradicije proizvodnje Pirotske peglane kobasice, a nadam se da ćemo iduće godine sajam održati kao što je to bilo prethodnih godina, rekao je Savić. Pijačni karavan zimnice biće organizovan i ovog vikenda na pijaci Ćeram u periodu od 8 do 16 časova. U okviru karavana zimnice predstavit će se poljoprivredni proizvođači sa svojom slatkom i slanom zimnicom, medom, zanatskim proizvodima i vinima. Svi posetioci pijace Ćeram će pored svežeg voća i povrća imati priliku da pazare i domaće proizvode pripremljene po tradicionalnoj recepturi. U raznovrsnoj ponudi zdravih i kvalitetnih namirnica svi sugrađani imaće mogućnost da nabave širok asortiman ajvara, različitih salata, kompota, pekmeza, sirupa, suvog voća, sokova i mnoge druge specijalitete po pristupačnim cenama. Organizacijom karavana zimnice javno komunalno preduzeće Gradske pijace pokazuje da u svakom segmentu brine o potrebama savremenog potrošača, ali i da predstavlja značajnu kariku u plasmanu autentičnih domaćih proizvoda. Gradske pijace, koje neguju visok stepen odgovornosti i prema kupcima i prema prodavcima, podsjećaju posetioce beogradskih pijaca da ostanu odgovorni, da održavaju preporučenu fizičku distancu, kao i da nose zaštitne maske. Znači, kad kažem Syngenta, mislim i na suncokret i na kukuruz. I kukuruz, i kukuruz. I to kakav. Aaaa, Syngenta. I suncokret, i kukuruz. Spremanje kvalitetne silaže je često izazov, jer nije uvek moguće realizovati žetvu u pravom trenutku. Zato je kompanija KVS razvila hibride kukuruza za silažu kao što su KVS Mikado, Konsens i KVS Lukas, koji duže zadržavaju povoljan odnos suve materije i time garantuju kvalitetnu silažu, ostavljajući proizvođačima čak 7 do 10 dana fleksibilnosti za realizaciju žetve. KVS. Sejemo budućnost od 1856. Sunce ti poljubim, pa šta je onaj Sima seo kad mu onoliko suncokreta rodilo? Pa isto što i drugi kojima je onoliko rodio suncokret. Syngentu. Syngentu? Syngenta. Tu ne možeš da pogrešiš. Raspitaj se. Syngenta. U narednim minutima saznaćemo kakvo nas vreme očekuje tokom poslednjih dana januara. U našoj zemlji poslednjeg januarskog dana preovlađuje oblačno vreme s kišom, dok na planinama ima i snežnih padavina. Uz pad temperature, kiša će u toku dana preći u susnežnicu i sneg i u nižim predelima na severu i zapadu Srbije. Vetar slab i umeren južnih smerova, u Košavskom području i na planinama povremeno jak. Maksimalna dnevna temperatura od 3 do 8 stepeni Celzijusa. Prema najavama meteorologa, oblaci će obeležiti prvi dan februara, a očekuje se i postepeni prestanak padavina. Jutarnja temperatura kretaće se od -2 do 4 stepena, najviša dnevna od 5 do 11. Narednih dana malo toplije uz smenu oblaka i sunca. Biometeorološka situacija imaće nepovoljan uticaj na osobe sa varirajućim krvnim pritiskom i astmatičare. Od meteoropatskih reakcija moguće su glavobolja, pospanost i nervoza. U ovom izdanju naše emisije. Hvala vam na pažnji i poverenju. Svako dobro.